Dobrodošli u usporedivo bolji podcast by Compare.hr. Prvi hrvatski 100% AI podcast. Ajme, onaj trenutak. Zaustavite policija, a ti znaš, istekla je registracija. Srce odmah brže lupa, jel da? Vjerujem da se mnogi vozači mogu prepoznati u ovome. Pa danas ćemo baš detaljno proći kroz tu situaciju. Koristit ćemo super koristan članak s Compare.hr da razjasnimo što točno raditi kad se kasni s tehničkim ili registracijom. Koji su rokovi, kakve su posljedice. Cilj je da svi budemo malo mirni i znamo što i kako. Pa krenimo. Prvo i osnovno, ono što sve zanima, koliko zapravo imamo vremena nakon isteka onog datuma u prometnoj. Postoji li neka tolerancija? Pa postoji zakonski rok, to je 15 dana od datuma isteka registracije. Znači, unutar tih 15 dana se vozilo mora ili ponovno registrirati ili odjaviti. Ali, i ovo je ključno, stvarno ključno, unutar tih 15 dana vozilo ne smije biti u prometu. Znači, nikako na cestu. To je čisto administrativni rok za rješavanje statusa vozila. Dobro, to je baš važno za zapamtiti. Znači, tih 15 dana je samo za papire, ne za skočiti do tehničkog ili, do dućana. Upravo tako. Isključivo administracija. A što ako netko, ne stigne ni u tih 15 dana? Život se dogodi. Spomenuli ste odjavu vozila. Što to točno znači i kako se to uopće radi? Pa da, ako prođe tih 15 dana, a vozilo nije registrirano, onda se mora odjaviti. Odjava je zapravo službeno brisanje vozila iz evidencije. To se radi u stanici za tehnički pregled. Treba donijeti registarske pločice i prometnu dozvolu. I to je to? Pa za odjavu da. Ali ako se to isto vozilo kasnije želi opet registrirati, onda je malo kompliciranije. Onda će trebati izvaditi probne pločice, samo da bi se auto uopće smio legalno dovesti do stanice za tehnički. Znači, dodatni trošak i iskreno gnjavaža s tim probnim tablicama. Ma da, nije baš idealno. Zato je bolje sve na vrijeme. Jasno mi je skroz. I onda dolazimo do onog najgoreg scenarija, vožnja neregistriranog vozila. Recimo, dan nakon isteka, izvan onog perioda mirovanja od 15 dana. Koliko je to zapravo ozbiljno? Iznimno ozbiljno. To se tretira kao baš težak prekršaj. Kazne mogu biti stvarno visoke. Govorimo o 1000 kuna. 1000, znači nije nešto s čim bi se trebalo igrati. Nipošta. Stvarno se ne isplati riskirati. I važno je znati, registracija vrijedi do navedenog datuma, ali vrijedi i na sam taj dan isteka. Ali već idući dan, gotovo. Vozilo je neregistrirano. Super, to je dobar info. A sad, imam jednu situaciju koja mi se čini da može zakomplicirati stvari. Što ako, recimo, polica obveznog osiguranja i tehnički pregled ne ističu na isti dan? To se može dogoditi, zar ne? O da, događa se i to zna zbuniti ljude, ali pravilo je zapravo dosta logično kad se malo razmisli. Gleda se koji datum ističe ranije. Znači, prometna dozvola vrijedi do onog datuma koji prvi dolazi, bilo da je to istek tehničkog ili istek osiguranja. Aha, znači... Evo primjer. Recimo, tehnički ti vrijedi do 25. veljače, a osiguranje do 25. ožujka. Prometna vrijedi do 25. veljače. Kužiš? Kužim. Ili obrnuto. Osiguranje ističe 25. veljače, a tehnički vrijedi do, recimo, 31. ožujka. Opet, prometna vrijedi samo do 25. veljače. Uvijek onaj kraći rok. Ok, jasno. Znači, i tehnička ispravnost i osiguranje moraju biti važeći. Logično zapravo. A što ako se dogodi pa ne baš popularno pad na tehničkom? Ne prođe isprave. Što onda? Tu opet imamo jedan rok. Postoji rok od 15 kalendarskih dana da se popravi taj kvar ili nedostatak koji je utvrđen. I onda opet na tehnički. Da. I dobra vijest je, ako se to riješi unutar tih 15 dana, ponovni dolazak na tehnički se ne naplaćuje. Barem taj dio pregleda koji je bio neispravan. Super. Ali, osjećam da ima neko ali. Ima. Opet oprez. Ako je u međuvremenu, dok se kvar popravljao, istekla valjanost prometne onaj datum s početka priče, onda se vozilo ne smije voziti.
Ni tih 15 dana dok se popravlja. Ni tada. Ni nakon popravka na putu do tehničkog. Tek kad se obavi uspješan tehnički i produži registracija, tek onda auto smije natrag na cestu. Joj, pa stvarno zvuči kao da se čovjek lako može zapetljati u sve te rokove, pravila, pogotovo ako imaš više obaveza ili jednostavno zaboraviš. Postoji li neki način da se to nekako pojednostavi, da se izbjegnu te zamke? Apsolutno. Pa gle, upravo tu uskaču servisi kao što je Compare.hr. Oni su, znaš, vodeća platforma za usporedbu i ugovaranje osiguranja online. Ne samo obveznog auto osiguranja, nego i dopunskog zdravstvenog, pa telekom paketa, čak i kredita. I nude jednu jako korisnu stvar. A to je? Podsjetnik na istek registracije. Njihovi savjetnici ti se mogu javiti na vrijeme, podsjetiti te da se bliži rok i usput ti pomoći naći najpovoljniju ponudu za obvezno osiguranje. To zvuči super. Time se praktički izbjegavaju sve ove neugodnosti o kojima pričamo. Baš to. Olakšava cijeli proces i smanjuje rizik od kašnjenja i onih visokih kazni. Odlično. Dakle, da probamo nekako sažeti ovo što smo naučili danas. Imamo 15 dana poštede nakon isteka registracije, ali to je samo za papire bez vožnje, jel tako? Tako je. Vožnja neregistriranog je jako skup prekršaj. Treba paziti na datume isteka i tehničkog i osiguranja, jer onaj raniji određuje valjanost prometne. Točno. I ako padnemo na tehničkom, imamo 15 dana za popravak, ali opet nema vožnje ako je registracija u međuvremenu istekla. Eto, to je to. Ukratko, dobro planiranje i biti informiran štedi vrijeme, novac, a bome i živce. I uvijek je pametno usporediti ponude, bilo za osiguranje, internet, što god. To je uvijek prvi korak ka uštedi. Apsolutno se slažem. Znači, za bezbrižniju vožnju, za te pravovremene podsjetnike i najpovoljnije ponude obveznog autoosiguranja, ali i drugih usluga, svakako provjerite Compare.hr. Možete ih kontaktirati i direktno, telefon je 01 555 0666 ili putem e-maila na support@compare.hr. Rade radnim danom od 8 do 20 sati i subotom od 9 do 14. A možda, znaš, za kraj jedna misao. Zanimljivo je kako nešto što izgleda kao obična birokracija, kao taj istek registracije, ako se zanemari, može pokrenuti cijelu lavinu problema i troškova. Možda je to dobar podsjetnik, onako generalno u životu, da i one male obveze i rokovi zaslužuju našu pažnju, prije nego što postanu veliki problemi. Odlična poanta za kraj. Hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi.